Dok ja ovdje puštam glazbu, znam da ljudi to gledaju. Bez muzike ništa ne znači nam život. Odmah se osjećaš kao prije korone. Koncerti, festivali, partiji. Masovna okupljanja će ovoga ljeta očito ponovno biti moguća. Barem na otvorenom i uz manje ili više stroga pravila. Dobrodošli u Europeo. 250 klubova i 3 milijuna klubskih turista. Tako je prije korone izgledala godišnja bilanca party scene u Berlinu. Zbog pandemije, međutim, u glavnom gradu Njemačke više od godinu i pol dana partijanje bilo zabranjeno. Klubovi su se našli u velikim problemima i mnogi u borbi za opstanak traže nove puteve s neizvjesnim ishodom. Ni muzike, ni ljudi, samo prazni plesni podiji. Pandemija je pokosila berlinsku klubsku scenu. Pritom su berlinski klubovi prije korone bili magnet za turiste, dio slavnog imidža njemačkog glavnog grada. Ovamo su dolazile tisuće ljudi plesati i zabavljati se. U svijetu u kojemu i od kojega mnogi žive, vlasnici barova, konobari, izbacivači. Za sve njih zatvoreni klubovi znače financijske probleme, ali tu je još nešto. Za mnogi je to mjesto koje osjećaju kao svoj drugi dom, obitelj, kolege, gosti. Tu vlada prisna atmosfera i to je za mnoge na neki način domovina. Domovina koju mnogi klubovi pokušavaju nekako održati na životu, barem digitalno. Članovi berlinske klubske zajednice pokušavaju ostati u kontaktu preko streaming platformi. Već 15 mjeseci se oni ovako bore za opstanak, znajući da ništa ne može zamijeniti onaj osjećaj u punom klubu u kojemu sve vibrira. Naravno da su mi u glavi članovi zajednice. Dok ja ovdje puštam glazbu, znam da ljudi to gledaju, ali ono najvažnije nedostaje, osjećaj blizine. Od početka lipnja su mnoge restrikcije popustile. Na otvorenom se ponovno može slaviti i tulumariti. I u zatvorenim prostorima, ali i s velikim ograničenjima i strogim pravilima. Nama je totalno jasno da zatvoreni prostori zbog aerosola u kombinaciji s gužvom nisu kompatibilni s pandemijom. Koliko će berlinski klubovi još moći izdržati pandemijski režim? Mnogi se boje da će ih na kraju tišina ipak ubiti. Od početka godine se vrijedno radilo na konceptima za nastavak života u pandemijskim vremenima. I dok je u ožujku gotovo u cijeloj Europi još bilo sablasno tiho, u Nizozemskoj se na jednom glazbenom festivalu slavilo i tulumarilo na sav glas. Bez maske i razmaka. I to sasvim legalno. Ruku pod ruku, pripijeni jedno u drugo, u parku Biddinghuizenu pored Amsterdama plešu, zaboravljajući sve oko sebe. Odmah se osjećaš kao prije korone. Sve se najstrože kontrolira i promatra. Cijeli događaj je pod nadzorom nizozemskog tima znanstvenika, službenika državnih institucija i organizatora. Jer ovo nije običan koncert. Radi se o eksperimentu koji je dio serije takozvanih Field Lab, pokusa za prikupljanje podataka u znanstvene svrhe. Znanstvenici žele znati kako se ponašaju ljudi kada ne moraju poštivati pandemijske restrikcije. Svi nose senzor koji bilježi njihovo kretanje. Nadziru nas. To je do duše malo čudno, ali baš nas briga. Prije festivala su svi negativno testirani na koronu. I 5 dana nakon festivala još jednom, da bi se vidjelo je li se netko zarazio. Liječnica Suban Botan smatra da je rizik da se ovdje netko zarazi malen. Svi su negativni. To je umirujuće. Partijaneri se ponašaju kako ih je volja. Većina ih ne nosi maske, ali nitko ih ne opominje. To je dio eksperimenta. U početku su ljudi bili oprezni. Što je partij dalje odmicao, postajali su sve neoprezniji, ali mi želimo da sve bude kao i obično, inače nam podaci koje prikupimo nisu ni od kakve koristi. Prikupljeni podaci su imali za cilj pokazati pod kojim uvjetima događaje s velikim brojem posjetitelja, poput koncerata, nogometnih utakmica i kazališnih predstava, mogu biti održani, a da ne postanu super širitelji. Tim Field Laba je izdao preporuke na temelju kojih je na kraju u svibnju mogla biti održana i pjesma Eurovizije, uživo pred publikom.
Nizozemski Phil Lab eksperimenti uljevaju nadu i drugim organizatorima festivala. Slavni festival Epidaurus u Grčkoj traje 5 mjeseci i na 2 lokacije u Ateni i Epidaurusu u programu ima brojne predstave, koncerte i umjetničke performanse. Sve to i ovoga ljeta, ali uz stroge kontrole. Da pravila ne budu samo mrtvo slovo na papiru, brinu se Lambrina i njezin kolega Kristos. Oni su tako reći korona policajci. Možete li molim vas staviti masku? Hvala. Lambrina Karajanidu je festivalska povjerenica za koronu. Njezina zadaća glasi koordinirati i nadgledati provođenje strogih pandemijskih mjera zbog sigurnosti i publike i izvođača i festivalskog tima. A njihov zajednički cilj nakon dugih mjeseci lockdowna je omogućiti ljudima pravo na kulturu i to uživo i izbliza. Ja jako volim svoj posao i ne mislim da je on pod nesretnom zvijezdom. Ja sam tu da bismo mogli doživjeti čaroliju teatra, a ne da bih glumila policajku. Važno je samo da se predstave mogu održati. Bez Lambrine i posla koja radi, Bilef Teris Veniaidis i ove godine ostao bez izvedbe svoje opere. U svom dijelu ovaj skladatelj spaja ljubav prema glazbi s nogometnom strašću. Nekoliko sati uoči premijere, običajena trema je tu, ali ipak prevladava radost da nakon mjeseci neizvjesnosti ansambl konačno može izaći pred publiku. Glazba koju ljudi ovdje slušaju, osjetio sam to jučer na generalnoj probi i na drugim probama, želi probiti zidove ove zgrade, želi van u svijet, u svemir. Ja želim da ta snaga izađe van i dopre do svih. I Katarini Evangelatu, umjetničkoj ravnateljici festivala, korona zadaje glavobolje i ograničava je u kreativnosti. Ona i njezin tim čine sve kako bi ljude s virtualnih platformi ponovno vratili u stvarni svijet. Performativna umjetnost je stvorena za to da se doživi izbliza. Književnošću je drukčije. Knjigu možeš uzeti i kod kuće je u miru pročitati. A scenska umjetnost, da bi živjela, mora se dogoditi pred očima drugih ljudi. Došao je i taj trenutak ulaska u čarobni svijet muzičkog teatra. Zajednički doživljaj umjetnosti unatoč koroni. U doba pandemije je kreativnost potrebnija nego ikada. Od kraja svibnja muzičari u Mađarskoj ponovno mogu nastupati pred publikom. Pijeto spas u zadnji čas za umjetnike u Mađarskoj koje je država u pandemiji očito ostavila na cjedilu. Račune i dalje trebalo plaćati, a financijska potpora države je izostala. Tako je Levente u lockdownu bio prisiljen gitaru zamijeniti biciklom. Sredinom siječnja sam se zaposlio kod jedne dostavljačke tvrtke i počeo raditi kao biciklistički kurir. Padao je snijeg, kišilo je, puhao je vjetar, padao je grad, a ja sam uvijek bio na biciklu i taj posao mi je na neki način bio uporište. Zbog pandemije je Levente bio prisiljen raditi fizičke poslove. Prvo je radio u jednom skladištu, onda u kuhinji, da bi na koncu postao kurir. Prije korone je Levente zarađivao za kruh kao muzičar. Još do kraja listopada smo imali koncerte. Nisam vjerovao da će situacija postati još gora. To nisu mogli slutiti čak ni političari u vladi, ni virolozi, a kamoli obični ljudi. Ušteđevinu je potrošio već u studenom 2020. Osim jednog državno financiranog koncerta, nije dobio nikakvu potporu od države. U godini dana je u Mađarskoj otkazano 50.000 koncerata i drugih muzičkih događaja. Država nije imala nikakav program financijske pomoći za glazbenu industriju. Lockdown nije pogodio samo muzičare, nego i tisuće drugih radnika u muzičkoj industriji. Scence, tonce i ostale tehničare. Oni su kao slobodnjaci unatoč izostanku primanja i dalje morali plaćati dadžbine državi. S Fufekom, našim tonskim tehničarom, sam radio kao biciklistički kurir. Bilo je stvarno zabavno s njim. Obojica smo počeli raditi u siječnju. Dok smo jednom stajali u našem radnom odijelu na rubu ceste, pušili i čavrljali, kalendar nam je na mobitelu pokazao da smo prije točno godinu dana imali koncert u Njujorku. U Mađarskoj se od kraja svibnja smiju ponovno održavati koncerti. I Leventeov band Bohemian Beteers opet je na pozornici.
Naš novi album izlazi na jesen. Već smo planirali turneju po Mađarskoj. Ovaj virus još uvijek visi nad nama kao Damoklov mač, ali barem ga ovo ljeto možemo malo zaboraviti i nadati se da jesen neće biti tako strašna. Leventija, međutim, eventualni novi lockdown neće dočekati nepripremljenog. Raditi i voziti bicikl je navikao, a gore nego što je bilo, vjeruje, ne može biti. Bančenje do ranih jutarnjih sati i plesanje po stolovima, u tome su Srbi majstori. Najbolji dokaz za to je Guča, inače uspavano malo mjesto na jugozapadu Srbije. U njemu se već 60 godina održava jedan od najvećih trubačkih festivala na svijetu. Sredinom kolovoza Guča se pretvori u poprište narodne veselice mega razmjera, koju posjećuju milijuni ljubitelja balkanskih ritmova i balkanskih bakanalija. Nakon prošlogodišnje pauze, ovoga ljeta bi se tamo moglo ponovno svirati i slaviti do zore. Đurđevdan, Mesečina, Kalašnjikov. U porodici Ališanović poznati trubački hitovi uvežbavaju se još od malih nogu. Ovi samouki muzičari već generacijama uspješno prenose znanje s kolena na koleno. Godinama su živjeli od muzike, a onda se pojavila korona. Znači, prestale su svadbe, prestale su veselja, prestale sa muzikom. Od prošle godine marta mjeseca do dana današnjeg mi nismo svirali. Ali nisu samo trubači u problemu. I Guča je prošle godine ostala bez važnog izvora prihoda, Dragačevskog sabora trubača. Stotine hiljada posetilaca iz celog sveta jednom godišnje bukvalno okupiraju mestašce na jugozapadu Srbije. Trubači, šatre, igranje po stolovima, Guča se u avgustu pretvara u ogromnu žurku koja traje danima. Na svetski poznati festival trenutno još jedino podsjeća spomenik u centru. Prošlogodišnji jubilarni 60. sabor trubača morao je da bude otkazan zbog lockdowna. Dobra vest za sve ljubitelje balkanskih ritmova glasi, ovog leta festival bi ipak mogao da se održi. Pa mi se nadamo da napravimo sabor, odnosno da organizujemo posle godinu dana izostanka. Na ovom fudbalskom terenu na kojem omladinski klub iz Guče upravo trenira za sljedeću sezonu, od 13. do 15. avgusta trubački orkestri trebalo bi da se između ostalog takmiče i za Zlatnu trubu, nagradu publike koju dodeljuje žiri sačinjen od akreditovanih novinara. Naravno, pod uslovom da epidemiološka situacija to dozvoli. 60 godina sabora je obaveza koja mora da se poštuje, ali se moraju poštovati i mjere. Znate, zdravlje je ipak na prvom mjestu, ali se nadamo i očekujemo i sad je razvoj situacije takva da se može organizati sabor. 300 km dalje u Vladičinom Hanu, porodica Ališanović sa setom gleda svoj posljednji nastup na festivalu. Veliko zadovoljstvo je da svira čovjek u Guči. Dosta je što dovoljno što upoznaješ narod u Guči, i ona bina, i one pozornice, i one obaveze, i taj defile. Bez muzike ništa ne znači nam život. Zbog toga će dati sve od sebe da i ove godine budu u Guči ako se tamo bude sviralo i da porodična tradicija nastavi da živi. I na drugim krajevima Europe će vjerojatno ovoga ljeta mnogi dan zamijeniti za noć. Ali epidemiolozi upozoravaju, pandemija još nije gotova. Planirate li i vi ovoga ljeta posjetiti neko masovno događanje ili ćete i dalje izbjegavati mase ljudi? Pišite nam i ostanite zdravi. Ponovno se vidimo u rujnu. Doviđenja.